S poštovanjem pozdravljam svakog. Ja sam Zoltán Rulek iz Mađarske. Želja mi je da ovi nekoliko minuta čim više ljudi povedem na razmišljanje o dosad poznatom opisu gravitacije. Teorija mi je sljedeća. Masa stvarno modificira oko sebe prostor, ali ne na taj način i ne takvim utjecajem kako je to Albert Einstein opisao. Jer to nikakvu vezu nema s gravitacijom. Nikako ne možemo gledati na masom iskrivljen prostor kao na faktor koji proizrokuje gravitaciju. O drugome je riječ. Gravitacija je u stvari samo iluzija koju sama gravitacija proizrokuje. Sama riječ na latinkom, gravitacija, znači teško, a ne privlačiti. Privlačiti masu je samo jedna gravitacijom probudjena iluzija. Gravitacija ne znači privlačnost mase, već oteglenje mase i ne dovede do iskrivljavanja, nego do potisnutja prostora. O tome govori moja teorija, znači o potisnutju prostora iz gušće sredine, iskrivljenost je samo sporedna pojava istisnutosti. Razmišljam ovako, čim je gušća jedna data masa, tim ju manje može proti prostor, tako više može izbaciti, time se gravitacija povećuje. Prostor se ne iskrivljuje, samo materija, tako da će oko mase postati gušća. Ta gustoća se može zavaliti tome što prostor nasuprot tekućini ili plinu ne može strujati. Masa ga prema svojoj veličini i gustoći istisne, tako će u njezinom okolišu nastati gustoća i kako se udaljuje postane rijeđa i vraća se u normalan položaj. Očitovanje gravitacije se izvršuje tako da ako se skupina materije pomiješa sa drugom skupinom, onda skupina koja je manje gusta krene prema jačem, to jest prema gušćoj skupini, prema gravitacijskom hipocentru. Jednostavno rečeno, moje mišljenje je to da čim je gušća na pojedinim prostorima, sredina prostora, tim se brže utopi u njega masa, konkretno rečeno pojuri prema gušćem prostoru. Rijeđa sredina normalnog stanja prema gušćoj sredini gura masu. Sasvim suprotno, kao to na primjer voda čini u slučaju suprotnosti slatke i slane vode. To suprotno ponašanje u slučaju prostora se može propisati na račun nematerijalnosti. U materijalnom i nematerijalnom svijetu, tako reći, ništa ne može postojati što nema zajedničkog s nečim. Čak ni zakoni prirode. To je gravitacija. Hvala na pažnji. Sve najbolje vam želim.